Dobro večer, poštovani gledatelji, gledate Bunjicu. S nama je večeras, kako smo i najavili, guverner Hrvatske narodne banke, izvanredni profesor, doktor znanosti, ekonomist Boris Vujčić. Dobrodošli, dobro večer, guverneru. Namjerno ističem ovo, izvanredni profesor, doktor, manje više većina vas zna kao strogog guvernera nekakvog sa štapom koji čuva hrvatski monetarni sustav. Međutim, jeste li tako strog profesor? Pa ja uvijek kažem da profesori moraju biti oni koji prvenstvo uče studente, nije stvar stroge. Bitno je da oni nauče i da moramo biti pravedni. Aha, strogi onoliko koliko ih trebamo natjerati da nauče ono što trebaju znati. Dobro, uspijevate to. Je li zapisan nekakav protokol kad su u pitanju šefovi centralnih banaka? Da moraju biti uvijek konzervativni, strogi, manje komunicirati u javnosti, ako vi iskreno korektno komunicirate vrlo često i samo zatajni. Pa da, da, da. U principu ja jesam često vani, znači mi komuniciramo i centralne banke sve više komuniciraju, ja bih rekao, ali moramo biti suzdržani, relativno konzervativni, samozatajni. To je činjenica, to je jedna institucija koja je takva i gdje je nekako nepisano pravilo da se tako i treba ponašati. Iako recimo ta transparentnost centralnih banaka postaje sve veća, ja sam baš nedavno pričao da recimo pred 50 godina ili pred, čak i pred drugi svjetski rat, između dva svjetska rata, je u središnjim bankama bilo pravilo da ne trebaju puno pričati, da ne trebaju puno objašnjavati, nego samo trebaju raditi ono što je njihov posao. I ne komunicirati uopće sa javnošću, ali javnost i onako to neće shvatiti što radi. Tako su mislili tada. Ne? Međutim, danas je drukčije, danas ipak pokušavamo biti što prisutni, što više objašnjavati ono što radimo, jer je transparentnost onoga što radimo bitna i za povjerenje javnosti u nas i da radimo nekakav dobar posao. To je veoma važna činjenica, to povjerenje u javnosti u Hrvatskoj, u kojem se manje više imam osjećaj naslijeđeno ovako ne vjeruje autoritetima. Iskreno, jedan od autoriteta kome se najviše ipak vjeruje, koga se ne zapitkuje toliko i ne osporava, je recimo Narodna banka. To je opća činjenica u javnosti. Recite mi, ajde poćemo ovako odmah sa onim što najviše u ovom trenutku zanima, i referendum je nedavno bio, ljude, pa ćemo se onda osvrnuti, demistificirati malo na pitanja uopće djelovanja Narodne banke, njezine uloge u Hrvatskoj i svemu ostalome u okviru svjetskih, globalnih, financijskih procesa i svega. Ali idemo prvo, hoće li Hrvatska izgubiti monetarni suverenitet i postoji li uopće monetarni suverenitet danas u onoj preiskonskoj formi kako je nekad postojao, uvođenjem eura, čime su plašili i mnogi plaše Hrvatsku. Što ćete vi tada biti? Guverner ili nekakva pomoćna inačica, ne znam, nije guvernera Europske unije? Dajte da malo to demistificiramo. Hrvatska će izgubiti monetarni suverenitet, međutim, tog suvereniteta, kao što ja objašnjavam, ovako i onako za malu otvorenu zemlju poput Hrvatske u Europskoj uniji, susjedu eurozone, Europske središnje banke, koja uz to je izuzetno visoko euroizirana, većina štednje u bankama je onako u euru, znači te monetarne suverenosti ovako i onako nema puno. Ima je vrlo malo. Zbog čega? Zbog toga prvenstveno što mi moramo držati tečaj fiksnim, ne potpuno fiksnim kao što znate, ali stabilnim. E sad, ono što je bitno shvatiti je zbog čega mi držimo tečaj stabilnim. Znači, to je jedan element monetarne suverenosti, da možete devalvirati valutu ako hoćete, možete pustiti da aprecira ako hoćete, znači da možete manipulirati tečajem. Mi to gubimo ulaskom u eurozonu, ali mi to ni sad ne radimo. Zašto ne radimo? Zbog toga što je izuzetno visok udio duga, znači većina duga u Hrvatskoj, je vezana uz euro. 140% BDP-a, vrijednosti duga svih sektora, kućanstava, poduzeća, države, odnosno preko 500 milijardi kuna, je indeksirano uz euro. Znači, banke daju kredit u kunama, ali je vezan uz euro, ima klauzulu uz euro ili je direktno u euro. Država ima, recimo, obveznice kad izdaje direktno u euro. Što to znači? Ako imate preko 500 milijardi kuna vrijednosti duga vezanog uz euro, to znači da ako kuna deprecira, smanjuje se vrijednost prema euro za 10%, da vama efektivno u biti stvarno dug poraste za preko 50 milijardi kuna svih sektora, kućanstava, poduzeća i države. Zašto? Jer oni moraju toliko više plaćati u kamatama i glavnici koliko poraste vrijednost
u odnosu na valutu u kojoj imaju prihode, plaće ili bilo što drugo. E, ako poraste dug za preko 50 milijardi kuna, odnosno 14% BDP-a, to znači recesiju u Hrvatskoj. Drugim riječima, da. Hrvatska, zbog toga što ima jako visoku euroiziranost, kod nje devalvacija valute vodi recesiji. Jer se onda smanjuje osobna potrošnja, ljudi imaju manje novaca da potroše, poduzeće imaju manje novaca da investiraju, a država onda ili mora povećati poreze, ili mora smanjiti javnu potrošnju. Potrošnju, što da. Se na ovaj onaj način izravno reflektira. Znači, jedno i drugo i treće pada ako dođe do devalvacije od samo 10%. I zbog toga mi ne možemo to dopustiti. Ljudi ponekad misle, kad bi mi pustili devalvaciju, onda bi mi bili konkurentni pa bi više izvozili, ali nažalost u Hrvatskoj uvjetima visoke euroizacije devalvacija vodi u recesiju i zbog toga mi držimo tečaj stabilno. Ali ne puštimo ga ni da aprecira, da ojača kuna, da ne bi naštetili našim izvoznicima, da se njihova konkurentnost ne bi smanjila. Znači, niti možete pustiti da jača valuta, niti možete pustiti da pada, držite u fiksiranom, to je isto kao da ste i sada u eurozoni. Znači, mi gubimo što? Ništa. Mi smo ovako i onako, 27 godina smo fiksirani zbog te visoke euroizacije uz euro. Kamatne stope, druga stvar koja se gubi, mogućnost promjene kamatne stope, ni tu ne možemo puno napraviti. Da ilustrativno probam objasniti. Recimo, sad inflacija je porasla. Tipičan odgovor centralne banke na rast inflacije je dizanje kamatne stope. Međutim, dok Europska središnja banka ima kamatnu stopu na nuli ili depozitno, negativno čak, minus 0,5%, ako Hrvatska narodna banka počne dizati kamatnu stopu, neće se dogoditi apsolutno ništa, jer banke se mogu posredno preko banaka majke refinancirati kod Europske središnje banke. Znači, i Unicredit, i Erste, i Raiffeisen, svi oni mogu najveće banke, tako je. Financirati po nulu. Prema tome, možemo dići kamatnu stopu gdje hoćemo, neće imati utjecaj na tržište. Tako da ni tu nemamo puno prostora za djelovanje i zbog toga mi ne gubimo neku monetarnu suverenost. Ne možete izgubiti ono što nemate, kao što ne, ali znamo. Meni se iz ovo što vi govorite čini da čak i nije loša pozicija zapravo biti u takvoj opciji, da tu treba puno vještine, znanja, umijeća, vrlo pažljivo pratiti i globalne i unutarnje kretanje u Hrvatskoj, međutim, ne gubi se Bog zna šta, nisam siguran da je to loše. Jer ne znam kako bi izgledala ta onda suverenost kad bi bili čak i veća zemlja. Ima li evo da to prebijemo ovako na ovakav način ilustriramo? Imaju li Sjedinjene Države svoju monetarnu suverenost? A, oni da. Oni su najveća ekonomija na svijetu. Uh-huh. Dolar ima ulogu najznačajnije valute na svijetu. I oni u principu diktiraju tempo pravilo financijskih tržišta više nego bilo ko drugi. Više nego Europska središnja banka, da se razumijemo. Mm-hmm. Uloga dolara je puno značajnija. Euro je druga najveća svjetska valuta. Ono što mi radimo, mi sad ulazimo u drugu najveću svjetsku valutu. Ali prva je i dalje američki dolar. Ono što mi dobivamo ulaskom u eurozonu, međutim, je da imamo mogućnost pristupa financiranju u valuti u kojoj je najveći dio štednje u Hrvatskoj i u kojoj je najveći dio duga u Hrvatskoj, a to je euro. Nama u potpunosti nestaje tečajni rizik. A tečajni rizik postoji u svakom trenutku. Bojazan da ne dođe do deprecijacije i povećanja duga zbog deprecijacije kune prema euru. Kad to nestane, to će povoljno utjecati na kamatne stope, na rizik zemlje, na investicije u zemlju i u krajnjoj liniji, ono što ste pitali, koja će biti uloga nas, ja ću sjediti u upravljačkom vijeću Europske središnje banke. To je jako važno naglasiti ljudima. I ja ću isto sudjelovati u kreiranju te politike, što je jako važno naglasiti sa istim glasačkim pravima kao i predsjednik Bundesbanke Njemačke, Francuske centralne banke, Talijanske centralne banke, jedan guverner, jedan glas. Znači, ne ovisno o veličini BDP-a ili države. U drugim međunarodnim financijskim institucijama to nije tako. Recimo, u Međunarodnom monetarnom fondu predstavnik Sjedinjenih Američkih Država ima puno veći ponder nego mi. Da, naravno. Svjetskoj banci, isto tako. Europskoj banci za obnovu i razvoj. Znači, svi glasovi su ponderirani sa BDP-om. Europska investicijska banka, isto tako. Jedno u Europskoj središnjoj banci je jedna zemlja, jedan glas, pa onda možemo reći da mi
udaramo jače od naše težine. Ja moram tamo priznat, da, jer to je izuzetno važno. Nisam se naslušao previše ovako, upravo tog objašnjenja, tog jednog detalja, jer ljudi nisu ni znali ono, mi smo mala, beznačajna praktično zemlja u tom jednom globalnom okviru, međutim imati isto pravo glasa na neke stvari, to daje upravo to što ste rekli, udaramo jače nego što zapravo možemo. Jasno, jasno. Recite mi, kad ste napomenuli ovdje upravljanje tečajem, kojim instrumentima, kako? Ja znam, često se u javnosti kaže Narodna banka je otkupila devize, otkupila, ne znam, nija ili povukla jedan dio deviza u devizne rezerve. Koji su to mehanizmi kojima vi postižete balans tog tečaja i na temelju čega? Ja sam pratio, vidim da radite vrlo detaljne analize kretanja gospodarstva i svega što je bitno za, dakle, projekciju hrvatskog stanja u ekonomiji. Koji su to elementi kojima vi donosite odluke ili, kako bi ljudi rekli, čarobirate da to ustaložite? Najznačajniji instrument daleko je intervencija na deviznom tržištu. Mi interveniramo na dva načina. Naravno, ili kupujemo euro, ili prodajemo euro. Euro prodajemo iz međunarodnih pričuva Hrvatske narodne banke, a kupujemo iz tiskanja kuna, koje mi možemo proizvoditi iz ničega, ex nihilo, kao što kažemo. Ukoliko imamo situaciju u kojoj je veća potražnja za kunama, onda mi kupujemo euro i plasiramo kune. I obratno. Odnosno, mi održavamo tečaj stabilnim na način da ako imamo aprecijacijski pritisak, kao što sad imamo, znači da pritisak na jačanje tečaja kune prema euru. A zašto dolazi do tog pritiska? Zbog toga što Hrvatska već godinama ima suficit na tekućem i kapitalnom računu platne bilance. Drugim riječima, imamo suficit u odnosima sa inozemstvom. Hrvatska više izvozi u ovom trenutku nego što uvozi. Govorim roba i usluga. Da, da. Plus imamo priljev kapitala, u ovom trenutku najviše iz fondova Europske unije. Budući da dolazi više deviza u Hrvatsku, nego što se odljeva iz Hrvatske, mi imamo pritisak na jačanje kune. Kako ga sprječavamo? Kupujući te eure. Hrvatska narodna banka kupuje te eure i kad kupuje te eure, plasira kune. U suprotnom, prošle godine, na proljeće, vrh krize pandemijske, imali smo ogroman pritisak na deprecijaciju kune. Špekulativni napad na kunu u kojem su sudjelovali što domaći igrači, što strani igrači. I tu smo u par tjedana intervenirali sa preko 2,5 milijarde eura, gdje smo prodali iz međunarodnih pričuva više od 2,5 milijarde eura da smanjimo taj pritisak na deprecijaciju kune. Znači, te intervencije kupovine i prodaje eura od strane Hrvatske narodne banke stabiliziraju tečaj. Međutim, ti pomaci u pojedinim trenucima, recimo krize, mogu biti izuzetno velike. Znači, u par tjedna se može dogoditi da izgubite par milijardi eura, pogotovo zbog toga što je Hrvatska izuzetno euroizjedna zemlja. Kod nas se može dogoditi, recimo, da stanovništvo odluči iz kune preći u euro i to je ogromna potražnja za eurima koja se kod nas događa. Recimo u nekim zemljama, u Americi se to ne može dogoditi. Ne? Jer ljudi su u dolaru, imaju isključivo štednju u dolaru, imaju isključivo prihode u dolaru. Sve je u dolaru. Da, tako isto je. Tako u Njemačkoj. Imaju sve u euru. I štednju, i kredite, i prihode. Ali kod nas ovaj odnos između kune i eura uvijek stvara veliki tečajni rizik i zbog toga je tu Hrvatska narodna banka bitna da osigura tu stabilnost. Jer kad bi se ta stabilnost izgubila, onda bi mogli ući u veliku financijsku krizu, gdje bi mogli doći i banke u pitanje i tako dalje. A to da prevedemo na jezik svakodnevnog čovjeka, po svemu iz prvog i ovoga sad, što ste odgovora i ovoga sada rekli, shvaćam, čini mi se, da pravilnim upravljanjem, dakle, ne radi se samo o makrostabilnosti nacionalne ekonomije, odnosno monetarnog sustava, nego se izravno to odnosi na milijune ljudi, dakle štediša, ljudi, svakodnevni ljudi, da, koji na taj način, ne znajući, zapravo su zaštićeni od, da, tih poremećaja toga tipa. Recite, apsolutno, recimo, ako imate samo ljude koji imaju kredite, stambene ili bilo što, u euru, njima da dođe do značajne deprecijacije kune prema euru, a budući da imaju plaću, prihode, tako u kunama, oni bi bili u velikom problemu, jer bi im bitno porasle rate kredita. Da, to su recimo detalji koje je vrlo važno ponavljati ljudima, jer ponavljam, ljude se vrlo često u javnosti, pretpostavljam da vi to koliko god stignete, pratite, barem vaše službe,
Veoma često se zapravo dosta nestručno, neznalački predstavljaju, politički se daju nekakvi spinovi, ne znam nije, i sve to skupa stvara jednu veliku nesigurnost. Nesigurnost hrvatskog financijskog sustava je na neki način naslijeđena refleksna pojava još iz bivšeg režima. Pa onda na početku rata, inflacija, svašta nešto. Nedavno je bilo dosta govora o tim inflatornim rizicima. Recite koliko je pandemija kao takva, sad s pozicije koju imate, i na kraju krajeva iz nekakve suradnje sa Ministarstvom financija, općenito sa općom državom, prateći evropske trendove, koliko je ozbiljan rizik od inflacije u ovom trenutku i kako ga spriječiti? Do inflacije je prvenstveno sada došlo zbog toga što smo prošle godine imali za vrijeme vrhunca krize sa pandemijom snažan pad cijena. Recimo u trenutnoj stopi inflacije 50% doprinose cijene energije. Prvenstveno nafte. Plina i električne energije za sada nešto manje zbog toga što mi imamo dva put godišnje ono resetiranje cijena. Iduće će biti 1.4. Neke zemlje, recimo poput Španjolske, imaju svaki mjesec promjenu tržišno. Prošle godine cijena nafte je u jednom trenutku pala na $20. Što je naravno smiješno niska cijena povijesno i nema veze sa nekom normalnom cijenom nafte. Sad se digla na $80. I normalno da taj rast cijena sa vrlo niske razine na 2020 na visoku razinu 2021 se pokazuje kao visoka stopa inflacije. Međutim, to je ono što mi zovemo bazni efekt, efekt baze. On će 2022. nestati. Jel će cijena biti 80, ako se ona stabilizira na 80, doprinos cijena nafte, inflacija uče godine će biti nula. Jel će biti 80-21, 80-22. I zbog toga mi kažemo da su ti pritisci u velikoj mjeri tranzitorni. Znači, oni će proći kad nestane ovaj bazni efekt. Ljudi zaboravljaju da je 2020. smo imali deflaciju. Znači, pad cijena. Jel? I zbog toga sad imamo višu inflaciju. Međutim, dio tih pritisaka se može i prenijeti ako se to počne ugrađivati u neke druge cijene, ako ljudi počnu tražiti veće plaće, pa krenu i plaće gore, onda to može dovesti do nekakvog dugotrajnijeg efekta stope inflacije. Međutim, mi u ovom trenutku ocjenjujemo da ćemo iduće godine imati stopu inflacije od 2.4%. Isto kao i 2021. godine, što znači kad nestane ovaj bazni efekt da bi se inflacija trebala stabilizirati na razini koja nije zabrinjavajuća. Međutim, ono što moram napomenuti, postoji jedan značajan rizik za to ostvarenje, a to su opet cijene energije. Da vam to ilustriram, da ne ostanemo samo na riječima, da postoji taj rizik ukoliko bi, na primjer, 1.4. kad dođe do ponovog prilagođavanja cijena plina, električne energije. Oni porasli za 10%, prvog četvrtog u odnosu na sadašnje cijene, to bi stopu inflacije diglo godišnju sa 2.4 na 3%. Znači, dobro, to ne znači da baš tako jezivo ono. Nije strašno, ne, ali za nas je to već, da. Za mene je to već, da. Ali to nije ništa gdje bi se, nećemo, u svom slučaju, ne treba se bojati nekakvih stopa inflacije od dvocifrenih ili išta što smo vidjeli, ono što se vi i ja sjećamo iz početka 90. ili 80. to ne. Prema tamo sigurno ne idemo. Je li taj strah od te inflacije, nesigurnosti, to ludila, ja se sjećam, to 1000% je bila mjesečno. 93. je bila 1000% mjesečno. Dakle, je li to razlog opreza prema kuni, obično čovjeka, dakle u Hrvatskoj, koji ipak štednju ili drži u eurima, ili u nekretninama, ili u bilo čemu drugome. Je li to taj preiskonski strah ili je to zapravo jednostavno nepovjerenje u vlastitu državu, u Narodnu banku, u njezinu monetarnu mogućnost i državne institucije? To je posljedica prvenstveno toga da 80. godina, znači još u vrijeme bivše Jugoslavije, pa onda početkom 90. za vrijeme rata do 93. 10. mjeseca 94. znači stabilizacijskog programa, smo imali kontinuirano, znači razdoblje vrlo visokih stopa inflacije i devalvacija. Čestih devalvacija. To je uvijek bilo. Da. Inflacija ide gore, onda se devalvira, pa opet krene gore, pa se devalvira i tako puno godina i ljudi su naučili jednostavno da se ne isplati štediti u domaćoj valuti, jer ona gubi vrijednost. Ona će biti devalvirana. Samo je pitanje kada će izgubiti vrijednost i prešli su u štednju u njemačkoj marci. U to vrijeme. Prije eura.
Mi smo, kad smo postali neovisna zemlja, 1991. godine imali u bankama na depozitima preko 90% depozita u njemačkoj marci. Preko 90%. Znači, domaća valuta je služila samo za transakcijske potrebe i brzo se prebacivala opet u njemačku marku. I to je nešto što je ljudima ostalo, što bi rekli, u DNA-u, u pamćenju, to nepovjerenje i bojazan da ne dođe ponovo do devalvacije. I onda postoji ono što mi zovemo u ekonomiji histerezis efekt, efekt kad jednom dođete do tako visoke razine eurizacije, u to vrijeme dočmarkizacije, pa se poslije to pretvorilo u euro, onda se to teško vraća. To se smanjilo sada, međutim i dalje je dominantan u štednji euro. U transakcijama je sve u kunama, kao što znamo, međutim u štednji je i dalje dominantan euro i to se neće promijeniti sve do našeg ulaska u eurozonu. Zato je bitno za Hrvatsku ući u eurozonu, jer mi smo zemlja koja ima najviši stupanj eurizacije od svih zemalja Europske unije koje nisu još uvele euro. I zbog toga mi ćemo najviše profitirati od ulaska u eurozonu. Mi ćemo više profitirati nego što profitiraju recimo Mađari koji imaju manji stupanj eurizacije. Oni će isto profitirati jednog dana kad uđu, ali iz drugih razloga, prvenstveno zbog toga što će im kamatne stope pasti, što će imati manje problema u trenucima krize sa tim špekulativnim napadima. Mi smo imali isti problem na proljeće prošle godine. Mi smo prošli bolje da smo dobili od Europske središnje banke swap aranžman. Recite mi, oprostite, moram vas tu pitati. Ja sam pročitao pripremajući se za ovaj razgovor u jednom trenutku da ste vi zapravo uspjeli sa Europskom centralnom bankom dogovoriti zapravo dakle nekakvu vrstu razmjene kune i eura. Da. Da je Hrvatska jedina zemlja koja je izvan tog dakle euro okvira uspjela to napraviti. O čemu se radi i kako ste to uspjeli? Da. Dakle, radi se o tom takozvanom swap aranžmanu, a to je upravo to što ste vi rekli. Mi smo tražili od Europske središnje banke i dobili mogućnost da mi za kune od njih dobijemo eure. I taj aranžman je potpisan u vrijednosti od 2 milijarde eura. Znači, mi njima isporučimo 15 milijardi kuna, oni nama 2 milijarde eura. Oni imaju kune, mi imamo eure. Pa smo imali konvertibilnu kunu. I tako postaje konvertibilna kuna. I to je bilo naravno objavljeno na Bloombergu, Reutersu i trenutak kad se to objavilo, špekulativni napadi na kunu su prestali. Znači, trenutkom objave, ali su svi shvatili da je Europska središnja banka stala iza nas. Da. Mi smo jedina zemlja koja je bila izvan tečajnog mehanizma, ovoga u koji smo ušli tek u sedmom mjesecu. Ima i dva. Dajte da to malo demistificiramo, molim vas. Dakle, to su isto stvari kojima se u javnosti operira, većina ljudi ne zna ništa. Ovo gleda najšire gledateljstvo, 8 hrvatskih televizija, to prenosi i ljudima je potrebno demistificirate ERM 1 i 2. Da. Što je to? ERM 1, to je tečajni mehanizam evropski, jedan, on je postojao prije uvođenja euro. Znači, prije 1999. kad je stvorena eurozona. To je bio, još se zvao European Monetary System, znači Europski monetarni sustav, koji je uređivao fiksiranje tečajeva članica Europske unije jedne prema drugima. Njegov nasljednik je tečajni mehanizam 2, od nastanka eurozone i on je sad de facto postao, kako da kažemo, čekaonica za ulazak u euro. Da, mi smo ušli u sedmom mjesecu prošle godine u tu čekaonicu i postoje propisi koji kažu da zemlja mora najmanje 2 godine provesti u tom tečajnom mehanizmu, čekaonici, prije nego što uđe u eurozonu i ispuniti kriterije. Ima 5 kriterija. Fiskalni, proračunski deficit, javni dug, stopa inflacije, visina kamatnih stopa i stabilnost tečaja. Tih 5 kriterija. Mogu ići u detalje ili ne, kako su ti definirani kriteriji. I u te 2 godine mora održavati stabilan tečaj prema euru, ispuniti svih tih 5 kriterija. Ako ih ispuni, može ući u eurozonu. I tu više nema političke odluke. To su onda vrlo precizni mjerljivi parametri, brojevi koje se, ako ispuni zemlja, znači, onda ulazi. Znači, ne može se dogoditi kad mi to ispunimo da sad na vijeću, dakle, Europe, na kojem sjede predsjednici država, odnosno šefovi država i vlada, da oni kažu neko nije ne, za i neko ništa. Ne. Nema više nikakve političke odluke. Jednostavno, u trenutku Europska komisija to na temelju podataka za prethodnu godinu izračuna i kad taj izračun bude gotov, onda de facto vijeće potvrdi tu odluku, ali nemoguće je
politički osporitio. Da. Tako da je to, da je to nešto gdje smo mi od 7. mjeseca prošle godine i možda je interesantno za šire gledateljstvo, ukoliko uspijemo ući u eurozonu 1.1.2023. mi ćemo biti zemlja koja je u najkraćem vremenu od ulaska u tečajni mehanizam ušla u eurozonu. Za sada je to Slovenija, a mi ćemo čak i biti 2 mjeseca manje onda u tom tečajnom mehanizmu. Koliko je za vaš, jer ljudi isto to ne znaju, koliko je za vaš posao, dakle, upravljanja monetarnom politikom zemlje, tim financijskim sustavom, na neki način brat blizanac i ovaj fiskalni sustav koji predstavlja Ministarstvo financija. Da. Koliko je važna uravnotežena tu politika, koliko su važni rezultati koji oni postižu u stabilnosti, jer činjenica je da Zdravko Marić po svim analizama ekonomista sjajno kormirali tim dijelom kombinacije potrošnje države, javnog duga, ovoga ili onoga. Koliko je važna ta suradnja i na koji način to uspijevate? Vrlo važna. Monetarna i fiskalna politika su ko brat i sestra. Oni moraju nekako zajednički djelovati ako želimo postići najbolje rezultate. I naravno da mi koordiniramo naše politike, razgovaramo o tome, pogotovo je to važno. Naravno, fiskalna je neovisna. Naravno, kao što je i monetarna. I monetarna je neovisna, ali recimo, pogotovo je to važno u trenucima krize. Prošle godine na proljeće mi smo morali zajedno djelovati na način da spriječimo da dođe do raspada, ja bih rekao, financijskog sustava, eventualno devalvacije kune, nemogućnosti Ministarstva financija da financira potrošnju na tržištu ili da joj kamatne stope jako narastu na javni dug, i to baš u trenutku kad je morala isfinancirati onaj lockdown, znači, koji smo imali kada su troškovi bitno narasli. I to smo pandemije do 40 milijardi kuna po svim podacima. Da. I to smo uspjeli napraviti, ja bih rekao, na udžbenički jedan način, gdje s jedne strane smo mi intervenirali na tržištu javnog duga kupujući državne obveznice i time otvorili prostor za dodatno zaduženje države po istim uvjetima kao i ranije. Povećali likvidnost države. Da, ali po istim uvjetima kao i ranije. Njima nije porasla kamatna stopa, iako je bila velika tenzija na tržištu, da bi kasnije, kada je Ministarstvo financija napravilo izdanje na inozemnom tržištu, kad se situacija na inozemnom tržištu smirila u ljeto, mi otkupili eure za koje se zadužili i na taj način povećali opet naše međunarodne pričuve. Znači, mi smo obnovili međunarodne pričuve koje su znatno bile pale tijekom krize. I to je održalo povjerenje i tržišta i rating agencija i svih i omogućilo državi da isfinancira povoljno onako visoke troškove kakvi su bili za vrijeme zatvaranja ekonomije. Sad, kad spomenuli ste rating agencije, nedavno je bilo različita interpretacija oko Fitchove ove onaj objave. Dakle, Hrvatska je stvarno, mislim, to je najbolji investicijski rating koji imamo. Ranije, znači, to mora biti koordinirana akcija i oni analiziraju te agencije, analiziraju, dakle, monetarno-fiskalnu politiku i na temelju toga donose to. Tako je. I oni gledaju onda cijeli niz parametara, neki od najvažnijih su recimo stabilnost, pogotovo kod nas tečaja zbog visoke euroiziranosti, visina inflacije, visine kamatnih stopa, javni dug, koja je visina, koja je tendencija, da li raste, da li pada, to im je bitna stavka, proračunski deficit, znači to su sve stvari koje ne gleda samo u okviru ovih uvjeta za ulazak u eurozonu Europska komisija, nego to gledaju i investitori i rating agencije i svi. I tu mi imamo u ovom trenutku vrlo povoljnu situaciju, ja bih rekao, iako nam je javni dug značajno narastao, sve prognoze, ali to onda ne možete vi odstupati prognozama bitno od drugih. Znači, ako pogledate i HNB i Ministarstvo financija, a onda ako pogledate i prognoze Europske komisije i Europske središnje banke i rating agencija, i stranih analitičara, sve pokazuju da bi udio javnog duga u BDP-u u idućim godinama trebao ponovo padati, kao što je padao prije krize. I to bi trebalo povećavati, naravno, onda izglede za povećanje rejtinga Hrvatske. S time da je Fitch, recimo, rekao i druge agencije da sam ulazak Hrvatske u eurozonu će sigurno značiti povećanje rejtinga, što onda utiče na pad troškova kamatnih stopa. A recite, mnogi se ljudi boje, i to je isto u političkim prijeporima oko eura, dakle uvođenja eura umjesto valute, zamjene valute.
bilo da će sam po sebi euro zapravo donijeti s jedne strane povećanje cijena i s druge strane da će to biti na neki način jedan tihi prelazak, tiho stajanje Hrvatske u svakom pogledu kad je u pitanju potrošnje, mogućnost potrošnje pojedinaca, ljudi, dakle naših državljana i građana na zemlju. Da je ta precijenjenost kune u ovom trenutku možda jedan taj balončić u kojem se skriva naša precijenjenost naših mogućnosti. Hoće li euro na taj način stabilizirati praktično, dakle, Hrvatsku staviti na čvrstu stijenu i je li to uvjet zapravo da mi punim stopama krenemo u razvoj zemlje? Pa ovako, prvo, ne može se reći nikako da je kuna precijenjena, budući da mi praktički sad već godinama imamo suficit, kao što sam rekao. Više da. Izvozimo nego što uvozimo. Da. U situaciji kad zemlje više izvoze godinama nego što uvoze, a mi se još nismo osvijestili da smo mi suficit. Mi smo godinama moram bili pričam, deficit da, imali. Da, ja kad pričam s ljudima, praktički nemaju to još u glavi, da mi imamo kontinuirani suficit na tekućem računu i kapitalnom računu platne bilance. Znači, više izvozimo, veći je priljev deviza nego odljev deviza iz Hrvatske i u toj situaciji u principu je pritisak na aprecijaciju, na jačanje. Da. Znači, ako išta, onda je tečaj kune sada podcijenjen. Jer mi ne dopuštamo tu aprecijaciju. Mi praktički u ovom trenutku reagiramo protiv tržišnih pritisaka. A tržišni pritisak za jačanje kune, i to ne sada, nego godinama već. Moram priznati, za mnoge će to biti novost. Ljudi ne prate detaljno te stvari. I recimo, ovo su sve informacije i podaci koji demistificiraju čitav niz političkih najava, proglasa, deklaracija i svega ostaloga, i lijepo je to čuti. Recite mi, kad nekoliko puta smo spomenuli rezerve, vas se smatra vrlo strogim, konzervativnim čuvarom zapravo nacionalne te, ajde recimo, ugleda, mogućnosti u globalnom financijskom sustavu. Zašto su te rezerve toliko bitne i što se s njima točno uz regulaciju tečaja i sveg ostaloga postiže? Prvo, one su bitne upravo zbog održavanja stabilnosti tečaja, a najvažnije su, zašto ih imate? Najbolje pokazala prošla godina. Treći, četvrti mjesec prošle godine je pokazao zašto morate imati visoke rezerve. U trenutku stresa, krize, onda su važne. Sad nisu važne. Da. To je tako svejedno da li su na razini od 15 ili 24 milijarde eura. Tako je svejedno. Međutim, dođe stres, dođe kriza kao prošle godine, strašno je važno bilo da smo imali adekvatnu razinu rezervi. Da ju nismo imali, napad na hrvatsku kunu bi bio puno jači i destabilizacijski faktor bi za Hrvatsku bili puno jači. Svi su ipak svjesni bili da mi imamo rezerve, mi smo intervenirali, mi smo ispucali, kažemo, par tjedana. Da, da. Gotovo 3 milijarde eura i time smo spriječili, znači, veću destabilizaciju. Imali smo ih još, čak i da nismo dobili ovaj aranžman sa Europskom središnjom bankom, mi smo mogli držati, jer smo još imali prostora, prema recimo da idemo 10 milijardi eura, 9 ili 8 milijardi eura, da trebamo otići. I to vam daje sigurnost, da možete održati stabilnost. Ako to nemate, vi tu sigurnost nemate. Ali nije stvar samo što mi to znamo. Pa ni ovi drugi na tržištu nisu glupi, da. Znači, kako bih rekao, kad neko krene na kunu, kad neko krene špekulirati protiv hrvatske financijske stabilnosti, a to radi da profitira, to radi na tržištima ljudi, onda vidi koliko vi batinu imate iza leđa. Ako vidi da je mala, jače će napast nego ako vidi da je velika. Ne? Mi smo sa ovime što smo dobili Europske središnje banke samo povećali batinu. Vidjeli su da je odjednom narasli i onda su se povukli. Da, i zato treba imati rezerve. Nećete to nikad, nećete u normalna vremena vidjeti zašto su bitne. Vidite ih uvijek u stresna vremena. Ali ja sam tu da osiguram stabilnost Hrvatske i u najgorim vremenima. Ne samo u normalnim vremenima. Recite, dosta isto govora i špekulacije o tome oko nadzora banaka. Naravno, Centralna Europska banka će, pretpostavljam da i sada ima strašan utjecaj na Hrvatsku, iako vi operativno ste nadležni zapravo za uz ove regulatorne agencije, ali Narodna banka je tu glavna. Nadzor financijskog sustava zemlje, dakle i poslovanja banaka. Recite mi, kako će se to raditi? Hoće li Narodna, odnosno vi kao jedan od član savjeta guvernera Centralne Europske banke, sa jednim dijelom operative ovdje koja će ostati u okviru sadašnje Hrvatske Narodne banke, tko će kako i na koji način provoditi nadzor banaka? Je li to prednost? Jer često se pozivamo na to, na evropske standarde. Međutim, bojimo se evropskih standarda i njihove primjene kad je u pitanju financijski sustav. Da.
Evo, to je još jedna stvar koju ja mislim da je malo ko svjestan u ovom trenutku, bar ja to primjećujem cijelo vrijeme. Mi smo već sada, od 10. mjeseca prošle godine, to je malo prošlo ispod radara, svi pričaju u euru. Međutim, mi smo od 10. mjeseca prošle godine potpisali sporazum o bliskoj suradnji s Europskom središnjom bankom, koji de facto, iako ne još, ma i de jure u biti već, znači da je Europska središnja banka preuzela nadzor nad hrvatskim bankama. Od 10. mjeseca prošle godine je to postalo efektivno. I u ovom trenutku mi sva rješenja prema hrvatskim bankama usuglašavamo zajedno sa Europskom središnjom bankom. Kad uđemo u eurozonu, onda će to biti direktno. Da. Onda će biti direktno od Europske središnje banke, ali već sada je de facto to pa ide jure, jer ti papiri idu uvijek od nas od Europske središnje banke. Tako. Znači, ta je suradnja već takva da smo mi već dio zajedničkog nadzornog sustava eurozone. Upravo to hoću reći. Vi se dakle ponašate kao sastavni dio Europske banke već sada, koji utječete na čitav niz tih stvari. Što to znači? To znači u principu da naši ljudi idu sa drugim Evropljanima u nadzor banaka u eurozoni, a njihovi dolaze, odnosno počet će dolaziti, sad smo u COVID-u pa je malo neobično vrijeme, ne idemo u banke za sada, dok COVID traje direktno, to mi zovemo on-site ili nadzor na licu mjesta, nego se to sve radi za sada iz ureda još, ali oni će ići s nama zajedno u nadzor naših banaka i to znači da smo dio tog jednog velikog sustava zajedničkog nadzora banaka. Ono što je još važnije, ja bih rekao, ili jednako važno, je da smo i dio zajedničkog sustava rezolucije banaka, koja je druga komponenta bankovne unije, što znači da ukoliko dođe do problema u sistemski važnoj banci u Hrvatskoj, onda će se praktički on rješavati ne iz Hrvatske, nego iz Brisela. Da. Znači, bilo kakva dokapitalizacija i tako dalje će ići iz zajedničkog fonda za rezoluciju banaka koji nije hrvatski. Koliko, čitao sam o prijeporima o ponašanju centralne banke i odnosima, recimo u jednom trenutku kad je pandemija se pojavila, bilo je govora da bi se Velika Britanija financirala izravno država, dakle, preko njihove centralne banke. Ja znam da je to na neki način gotovo zabranjena priča, nemoguća. Recite mi, kako vi uspijevate i na koji način, dakle, evo, rekli ste, dio ste mehanizama, ti objasnili. Znam da kupujete obveznice. Na koji način se, kad treba državi novac, postoji li posrednik? Kako koristite komercijalne banke? To su isto stvari koje ljudi ne znaju. Dakle, kakva je uloga tu komercijalnih banaka? Kako određujete razinu posudbi, kamata i svega ostaloga? To su te stvari koje... Da. Ne, direktno posuđivanje od središnje banke države je zabranjeno, zakonski, ali središnja banka naravno utječe značajno na uvjete po kojima se država financira na tržištu. Mehanizam. Dio sam objasnio, recimo prošle godine kad je bio najveći stres, mi smo kupovali državni dug i na taj način omogućavali da kamatne stope ostanu na razini. Kupovali na koji... od koga? Ne od države, ne smijemo, nego tako je, na tržištu. Tako. Od banaka, od investicijskih fondova, kogod je imao. To je bitno razjasniti taj detalj. Znači, to je jedan mehanizam. Drugi je naravno utjecaj na kamatnu stopu. Utjecaj na kamatnu stopu koji se postiže monetarnom politikom, znači ekspanzivnijom ili restriktivnijom monetarnom politikom. U ovom trenutku mi smo sada u situaciji gdje već imamo dugogodišnji trend pada kamatnih stopa. I ne samo to, nego i pad razlike između kamatnih stopa po kojima se zadužuje Hrvatska država u odnosu recimo na Njemačku. Državu koja je najniža kamatna stopa. Za vrijeme zadnje recesije mi smo imali po 6,5% se država zaduživala, a danas je to na promilima. A u kratkom roku smo na praktički 0,% u dužim rokovima smo na 2%. Znači, vrlo niske su te kamatne stope u odnosu na one koje su bile. I to se onda prenosi, naravno, ono što treba naglasiti, država je uvijek, kako bi rekao, mi to kažemo benchmark, ne znam kako bi to uopće preveo na hrvatski, ona je ona točka na koju se onda vežu kamatne stope i poduzećima i stanovništvu. U principu je država najmanje rizična. Da, jasno. Pa su onda kamatne stope poduzećima, ali kad pada cijene zaduživanja države, padaju i cijene zaduživanja poduzeća i stanovništva. Naravno. I mi imamo kontinuirani pad isto tako tih kamatnih stopa i na stambene kredite koje su najveći
najznačajniji dio financiranja kreditiranja stanovništva i na kredite poduzećima. Znači, te su nam se kamatne stope smanjile isto sa razine 7-8% na sadašnje razine od recimo 3%. I očekujemo, kako idemo u eurozonu, da će one nastaviti. Pa kako je onda moguće da jedan dio ekonomista koji su meni sjedili ovdje u emisiji, onaj, razgovarali smo već pol godine, već vodimo razgovore, tu mi je bio i onaj, nekolicina, neću ih sad spominjati, da neki ističu, pa čak i sa vaša kolega s ekonomskog doduše instituta, onaj Maruška, Vizek, i oni kažu nismo dovoljno konkurenti. Pa sve ovo što ste rekli, meni se čini kao laiku, zapravo ide u prilog jačanja hrvatske konkurentnosti u okruženju. Kao, gdje su ti, na temelju čega se rade takve razlike ozbiljno, dakle, stručnih ljudi? Pa vi uvijek možete reći nismo dovoljno konkurentni, zato bi svi htjeli biti još konkurentni. Ali činjenica je da Hrvatska ima suficit. Znači, ima suficit. Ako imamo suficit, sad smo dovoljno konkurentni da možemo uvesti euro. Zato li imamo, kao što kažem, veći priljev deviza u zemlju nego što imamo odljev deviza. I šta onda radi Hrvatska narodna banka? Mi praktički kupujući te devize kreiramo likvidnost kunsku. Mi svaki put kad kupimo euro, mi kupimo 100 milijuna eura, plasiramo 750 milijuna kuna. I ti 750 milijuna kuna ode na bankarsko tržište i bankarski sektor je strahovito likvidan i zbog toga padaju kamatne stope. Ako usporedite recimo Hrvatsku narodnu banku sa Europskom središnjom bankom i pogledate koji je višak likvidnosti u ovom trenutku u bankovnom sustavu kao postotak BDP-a, onda praktički je Hrvatska vodila vrlo sličnu politiku Europskoj središnjoj banci, jer se taj višak likvidnosti kao postotak BDP-a, jer uvijek morate relativno gledati, oni su puno veći, bio praktički isti u eurozoni i u Hrvatskoj. Što znači da je razmjer ekspanzivnosti monetarne politike u Hrvatskoj bio vrlo sličan. Tamo, osim što smo koristili drugi instrument, oni su kupovali državne obveznice, mi smo kupovali eure. Zato smo suficit zemlje. I mi moramo da osiguramo stabilnost tečaja i ponovo kupovati sve te eure. Ali pročitao sam negdje podatak, ako sam ispravno, ispravite me, ako nisam ona ispravno to uočio, da se od Europske centralne banke da mogu čak obveznice kupovati, dakle, i privatne kompanije, dakle, ne samo onaj banke, ne znam nija. Hoće li na taj način hrvatske privatne kompanije, dakle, ulaskom u eurozonu doći u povoljniju poziciju, dakle, na taj način izravno, na neki način, preko vrijednostnih papira? Da, postoji dio programa kupovine obveznice Europske središnje banke koji uključuje i obveznice korporativnog sektora, poduzeća, pa će u tom pogledu i naše kompanije, one moraju zadovoljavati rating, pojedine kriterije da bi mogle doći. Isti ali agencija. Da, dakle, njih neće biti puno, ali dio tih poduzeća će moći ući u taj program. A to je, dakle, jer kažem, to sam pročitao i to me je jako zanimalo. Recite mi, kad je u pitanju dakle, usporedba misije novca. Sad ste govorili o tome. Dakle, da ste vodili praktično sličnu politiku kao europska i uvijek i drugim instrumentima postizali isti taj omjer između BDP-a, dakle, misije. Ja znam da je monetarna politika u funkciji razvoja zemlje. Dakle, pročitao sam negdje podatak da je negdje Hrvatska povećala u zadnjih ne znam koliko godina, dakle, realno misiju novca, kako bi je nazvao, sa 6 do negdje 20 i nešto milijardi eura, dakle, tog jednog novca u opticaju. A Europska unija od 4.500 do 1 milijardi do 11 milijardi eura. Kako, na temelju čega ocjenjujete koliko je potrebno tiskati novca, na koji način reagirati, koji su to ekonomski parametri, koristite li tu državne, dakle, mehanizme recimo i analize recimo agencija ili ministarstva financija ili svi, ili isključivo se oslanjate isključivo na svoje analize koje vi, ja znam, radite? Mi se oslanjamo prvenstveno na naše analize što se tog tiče. Ekonomske i naravno gledamo kako je potražnja i ponuda na tržištu. Gledamo tržište, vrlo pozorno gledamo što se događa na tržištu. A radimo i projekcije. Da, jer vidim da vi stalno najavljujete rast BDP-a, ovo planirate i na temelju toga. I recimo za iduću godinu, sad kad izađemo idući tjedan sa projekcijom, radit ćemo i projekciju rasta emisije, odnosno rasta novčanih agregata. To je nešto što je, ali to je onda posljedica. Taj rast novčanih agregata će biti posljedica onoga kako vidimo rast ekonomije, kako vidimo odnose sa inozemstvom, tekući račun platne bilance, priljeve iz europskih fondova,
Uh-huh. Europski i tako dalje. I to se sve onda rezultira onime što mi radimo, da. A to je povećanje emisije novca. A imamo vrlo ekspanzivnu politiku koja će ostati, to sad već mogu reći, ekspanzivna i iduće godine. Prilikom ulaska u Europsku zonu. Da. Recite, mnogi u Hrvatskoj raspravljaju u zadnje vrijeme, u zadnjih ne znam koliko godina se pojavila te kriptovalute, priča o njima. Mm-hmm. Mnogi kažu da ste vi prekonzervativni, dakle i Narodna banka, ali i dobar dio dakle financijskog sektora, pa i, dakle tog jednog onaj biznis sektora, da je dosta nepovjerljiv, a s druge strane čitav niz i banaka i ne znam mjenjačnica, kompanija, već radi sa ovim Bitcoinom i tim. Što je taj Bitcoin? Šta to znači zapravo kriptovaluta i onaj, jer ljudi znaju da je novac ono što mogu opipati rukom. O čemu se tu radi? Da. To je, znači, Bitcoin je nešto što mi, ja ne bih rekao, mi smo konzervativni, mi samo ljude upozoravamo što on nije. A on sasvim sigurno nije transakcijski, znači koji ima u principu svaki novac karakteristike, da je sredstvo razmjene, transakcijski, jel? Da je sredstvo pohrane vrijednosti, jel? Uh-huh. Znači da se štedi u njemu. Jel? Uh-huh. A ovi bitcoini, ethereumi, dogcoini, cijeli niz ih, imamo ih tisuće sada, uh-huh. Niti su sredstvo transakcije. Znači ne možete doći sada, otići tu u kafić i platiti u bitcoinu. Ne možete praktički ništa. Skoro. Ja sam pročitao nedavno podatak da je jedan bitcoin valjda vrijedi 327 ili 350, nisam siguran, tisuća kuna. Njemu strahovito fluktuira vrijednost. Da. I zato je on praktički samo špekulativni nekakvo vrsta ulaganja. A čim kažete špekulativni, to znači podložni različitim oblicima izvan ekonomskog velikim utjecaja. Fluktuacijama. Da, da. I zato ga ne primaju firme, prodavači, jer kupite ga, neko vam plati u njemu i sutra može biti 20% to manje vrijedno. Može biti i 20% više vrijedno, ali to je de facto špekulacija. Oni koji se ne bave špekulacijama, ne bave se Bitcoinom. Bitcoinom se u njega investiraju oni koji se nadaju da će od rasta Bitcoina zaraditi. Mnogo ih je već i zaradilo, neki su izgubili, neki će još dodatni sigurno izgubiti. I ja u principu kažem, ako imate viška novca i želite se igrati, špekulirati, izvolite, naravno. Izvolite, da. Ali budite sigurni da je to višak novca koji ste spremni da imate, da nećete se jako razočarati kad ga izgubite, ako ga izgubite. Na temelju čega, kad govorite o viškovima novca i tim poremećajima i pokretima na hrvatskom tržištu, na temelju čega, evo, to smo i prije emisije spominjali onako usputno, dolazi do tako tvrdog održanja dakle vrijednosti nekretnina. Jesu li nekretnine i dalje kao nekad u socijalizmu zapravo nekakva blagajna kasica, prasca u kojima ljudi štede svoj novac? Kako je moguće da toliko uz sve te dakle uspone i padove krize vrijednost nekretnina praktično ostaje ista? Dugo vremena, to je istina, kod nas su nekretnine bile, pogotovo za vrijeme bivše Jugoslavije, jedini način skoro ulaganja. Nije bilo obveznice, nije bilo dioničkog tržišta, nije bilo investicijskih fondova. Praktički ili ste imali štednju u banci ili ste investirali u nekretnine. Ako ste ju imali u dinaru, obično bi devalvirao pa je propalo, pa ste imali ili u markama ili ste investirali u nekretnine. To su bile jedina dva alternativna oblika investiranja. Dosta je toga ostalo u našoj hrvatskoj prirodi, shvaćanja gdje staviti novce, i kod nas ljudi stvarno vole investirati u nekretnine, ponekad i previše. Ja bih rekao u nekakvom normalnom ekonomskom razboritom odlučivanju o tome gdje ćete investirati novce. Ono što sad međutim imamo jedan splet različitih faktora koji doprinose tome da je cijena nekretnina značajno porasla. S jedne strane imamo monetarnu politiku koja je takva da drži kamatne stope vrlo niskima. Što su niže kamatne stope, to je lakše uzeti stambeni kredit, kupovati nekretnine, znači potražnja će biti veća. S druge strane, imamo situaciju da država subvencionira kupovinu stanova kroz POS program. Što god subvencionirate, da subvencionirate ovu svijeću, cijena će joj rasti. Da subvencionirate ove kravate, što god subvencionirate, cijena isto raste. Naša je procjena da oko 25% četvrtine porasta cijene je proizašao iz iznosa subvencije koje je ušao na tržište nekretnina kroz taj program. I ono što je posebno važno i neobično, ja bih rekao u ovom trenutku, je da su kamatne stope na depozite povijesno niske, nula.
praktički na depozit dobivate nula u banci sada. I dio ljudi koji već duže vremena dobiva ništa u banci na depozite odlučio te novce uzeti i uložiti u nekretnine, računajući tamo ću zaraditi ili zato što će narasti cijene ili ću iznajmljivati pa ću opet nešto zaraditi, bar ću nešto zarađivati umjesto nula. Nije to samo, ništo samo građani Hrvatske, nego mi imamo dosta značajnu potražnju za inozemstva. Mi smo takvo tržište, prvenstveno zbog obale, obalnog područja, pa gdje i stranci utječemo, dolaze. Da, da. U Sloveniji, Novoljubljanska banka, oni vam naplaćuju negativnu kamatnu stopu na štednju. 0,5%. Da. Znači morate Minhenu, platiti da štedi, da. Tako je, morate platiti banci da štedite. Da, da. U Minhenu isto tako. Morate platiti banci za vašu štednju preko 100.000 eura. Znači za manje iznose ne. Oni preko 100 morate vi plaćati banci. I dio ljudi je rekao, gledajte, pa neću ja plaćati banci za svoju štednju. Idem staviti u nekretnine. Ja sam ovo ljeto, samo da... ovo ljeto sam sreo čovjeka u Zadru, Njemca iz Minhena, koji je kupio 4 apartmana. Ja pitam ga, ja pa kaže, neću plaćati banci za svoju štednju i kupio. I to naravno diže cijene nekretnina. Tako je, kod nas onda utječe na to. Sad to postoje u jednom trenutku onda opasno kad cijene nekretnina značajno narastu ili kad se normalizira monetarna politika. Kad se kamatne stope porastu, dio novca će izaći van, jel? I onda bi moglo doći do smanjenja cijena nekretnina i to tržište, nekretninstvo je poznato po ciklusima. Znači ono dugoročnim tako, ciklusima je. Gdje one rastu, pa pade u te cijene i tako dalje. I naravno mi smo zemlja koja ima sve manje stanovnika, kao što znamo, sve više stanova, sve više kuća. Ukoliko nećemo imati strance da dolaze tako, živjeti tako. U njih, mislim da ćemo... I imamo najvišu stopu vlastitog vlasništva nekretnina. E pa to sam pitao u odnosu na europske, zapadno europske zemlje. Zapravo to je na neki način karakteristika ovog zemalja u komunizmu. Je. Jel nije bilo alternative, ono što smo malo prije pričali, oni nisu imali gdje za novce. Za sami kraj, jednu stvar kao ekonomist, dakle ne samo nužno kao guvernera Hrvatske narodne banke, imate li dojam, mnogi ekonomisti će reći da smo se mi, dakle, od 2000. godine, kada je već prestalo biti rata, dakle, uz opterećenje obnavljanja razorene zemlje, agresije, dakle, čitavog niza tih stvari, dakle, i kad smo se morali zaduživati na vrlo visokim cijenama na svjetskom tržištu za razvoj zemlje, da smo se dosta stihijski razvijali. Da s jedne strane, dakle, nije se vodila komplementarna politika, recimo, oko izgradnje autocesta, da je nije pratio čitav niz drugih politika koje bi trebale na neki način činiti sinergijski utjecaj na ukupan razvoj zemlje. Dakle, to je jedna stvar. I druga stvar, vidim da sad država sa strategijom pokušava, dakle, utjecati na te stvari. Druga stvar, je li održiva ovakva javna, dakle, potrošnja Hrvatske države radi optimizacije, dakle, hrvatskih resursa, usprko svemu što vi radite u monetarnoj politici, Zdravko Marić u financijskoj politici, hoće se to moći održati i u čemu je tu problem i kako to možemo riješiti? Evo, molim vas, s tim bi završili. Pa na prvi dio pitanja, ja se slažem s vama, da. Ja mislim da država se ne treba pretjerano uplitati u gospodarstvo, jer to nije dobro, to se pokazuje da nije dobro kad se pretjerano, ali mora određivati neku strategiju koja mora biti smislena, komplementarna to što ste rekli. To se potpuno slažem. Vi morate reći kojim putem želimo ići. Želimo li ići razvijati ovu infrastrukturu ili onu infrastrukturu prve. Zbog čega? Ako idemo ovu infrastrukturu, onda idemo još nešto što ide uz nju. Tako je. Tako je. Želimo li ići putem zelene, propagirati se kao zelena država, jer smo i turistička, pa šta tu trebamo napraviti? Želimo li razvijati poljoprivredu? Ako da, kako? Ne možemo sa vrlo malim rascijepkanim gospodarstvom, ne možemo sa toliko neobrađene zemlje, što moramo napraviti da to dignemo. I tako da, znači neku ja se slažem, nismo imali dovoljno te strategije, te vrste. Što se tiče javne potrošnje, mi smo imali prije pandemije, znači 3 godine za redom, suficit proračunski. Znači imali smo višak u proračunu. E sad, bez obzira na to, mi imamo relativno, što mi kažemo, visok ugriz države u BDP. Da. Znači država dosta troši kod nas. Gdje je najveći najveći rizik su naravno zdravstveni sustav, gdje vidimo da troškovi ekspandiraju. I tu treba raščistiti po meni stvar koji je dio zbog COVID-a, a koji dio je strukturno unutra koji i nastavit će rasti. I onda ćemo imati problema ako nećemo uspjeti zaustaviti te rasti ih troškova. Drugi dio je naravno ovaj mirovinski sustav, koji je drugi najznačajniji potrošač, gdje smo imali problem koji se
sad polako ipak smanjuje, ali imamo jako veliki omjer umirovljenika u odnosu na radno stanovništvo. Što je neodrživo sa ekonomskim. I to je neodrživo, pogotovo ako pogledate demografske trendove i vidite starenje stanovništva. Tako. Mi ćemo morati to promijeniti. Ja ne vidim načina da ne bi duže radili ljudi kada duže žive. Mislim, ako živite duže, morat ćemo i duže raditi. Možemo imati izuzetke za neke zanimanja gdje je rad fizički tako i je težak, ali ne možemo reći, gledajte, ne možemo dizati dob. Znači, inače ćemo, ili možemo, ali onda moramo reći, bit će manje mirovine. Jel? Da. Ili moramo uvesti iz inozemstva mladu radnu snagu. Jel, koja trećeg, će zapravo puniti tako, onaj fondove da, koji su nam potrebni. Trećeg nema. Mislim, da. Trećeg nema, matematički nema trećega rješenja. Ništa, završili smo, vrijeme na isteklo. Ja vam se zahvaljujem uistinu iz sveg srca na sjajnim objašnjenjima. Ja se nadam da će jedan dio vaših poruka doprijeti do velike većine ljudi, da će ih razumjeti. Bile su vrlo razumljive. Hvala vam najljepše na gostovanju u Budnici. Hvala vam na pozivu. Bilo mi drago. Poštovani gledatelji, gledali ste Budnicu o kruhu. Najavljujem Budnicu o duhu, tragom posljednjih događaja vezano za austrijske reakcije na hrvatsku komemoraciju u Blajburgu, žrtva križnog puta, na prijepore oko inicijativa za ulicu Aleksandre Zec u Zagrebu i čitavog niza stvari identifikacijske karaktera. Do ponedjeljka, ugodna večer i laku vam noć.